Evo, u Minsk smo došli sa velikim očekivanjima. Konkurencija je bila dosta jaka, po najboljih boraca iz Europe. Prvo kolo sam savladao Srbina 2-0, Slobodana Bitevića, trenutno aktualni viceprvak Europe. U drugom kolu sam radio sa domaćinom Bjelorusom, poveo sam 2-0, on izjednačio 2-2. Na kraju sam pobjedio na prednost prvog boda i treći meč sa Gruzijcem Gogitom. To je bilo 0-0, neriješeno jer sam već bio prvo plasiran u grupi pa nisam srljao, nije mi rezultat igrao ulogu. Ono što je posebno važno je taj polufinalni meč sa Njemcem Hornom kojeg sam pobjedio 1-0. On je trenutno aktualni svjetski evropski prvak u mojoj kategoriji i finalni meč sa Azerbajdžancem. Nažalost sam izgubio minimalnim rezultatom od 1-0, ali zadovoljan sam nastupom, zadovoljan sam medaljom, veliki uspjeh za nas, za naš klub, za našu obitelj, za cijelu Hrvatsku. Sad nakon ovoga slijedi kratki odmor i onda kreću već pripreme za nastavak sezone koji kreće u 9. mjesecu, mislim da je prva Premier liga u Japanu.